Već dugi niz godina razgovara se o izgradnji sportske dvorane u Mostaru, ali bez konkretnih rješenja. Čini se da je ovog puta drugačije. Za izgradnju je osigurano 9,5 milijuna maraka grant sredstava od Europske unije i viših razina vlasti. Na sljedećoj sjednici gradskog vijeća, koja je na rasporedu u srijedu, tražit će se odobrenje da se ide u zaduženje za završetak sportske dvorane. Sa bankom koja će nas pratiti smo intenzivno u razgovorima i imamo čvrsta obećanja da će ispratiti taj projekt. Čekamo projekt da se vrati s revizije iz Beča, kako bi znali konačnu cifru da krenemo u ta konkretna pregovaranja. Bazen gradski će se isto početi ove godine ako Bog da raditi. Radimo trenutno projektnu dokumentaciju. Vidjeli ste u federalnom budžetu da je osigurano 8 miliona maraka. Isto tako osigurano je 3,5 miliona za dvoranu kao jedan dio tog granta o kojem smo pričali. Ove vijesti sigurno da raduju sportaše koji se godinama muče kako bi uopće mogli trenirati. Mostarski sportski kolektivi svake godine osvajaju brojna natjecanja i prvenstva, iako nemaju osnovne uvjete za to. Sama činjenica da je BH prvak futsal klub Mostar Stari Grad Ligu prvaka igrao u Jablanici umjesto u svom gradu dovoljno govori. Nedavno smo organizovali Ligu prvaka u Jablanici. Ja se i ovom prilikom se ja Jablanici kao opštini zahvaljujem na domaćinstvu i na svemu, ali ipak malo je to poniženje iz velikog grada od cirka 100.000 stanovnika da se ide na gostovanje u dvoranu gdje smo mi faktički bili gosti. Klubovi nemaju dovoljno termina za trening, a to je problem koji ih muči dugi niz godina. Zato Nikolina Panđa smatra kako Mostaru trebaju male dvorane za održavanje treninga i brojni drugi sportski sadržaji. Smatram također da mi nismo sredina koja može očekivati nekih 10.000 gledatelja u sportskoj dvorani. Tako da bi mene više radovalo da se kreće u projekt realizacije izgradnje manjih dvorana koja mogu zadovoljiti potrebe klubova koji, evo, znači, posluju na nekom rubu egzistencije kojima su sportske dvorane jako bitne za trenažni proces i za sve ono što prati taj jedan trenažni proces od malih dvorana, teretana i ostalog popratnog sadržaja. Prilikom dolaska u Mostar, trener Neven Nikolić nije mogao vjerovati kako njegova momčad neće imati dovoljno vremena u dvorani za trening i sve ono što jednom profesionalnom sportašu treba. Krajnje je vrijeme da dobijemo tu neku dvoranu, jer ovo što treniramo u školskoj dvorani nije dovoljno. Krpimo se s terminima, 6-7 ekipa je tu u malom skučenom prostoru, tako jutarnji termina uopće nema u toj dvorani, tako da vrhunski sport dosta pati. Ukoliko u srijedu gradsko vijeće dadne suglasnost za pokretanje procedure kreditnog zaduženja, gradonačelnik Korić trebao bi izgradnju dvorane kandidirati kao visoko prioritetni projekat, a konačnu odluku o zaduženju Mostar će donijeti završetkom pregovora na razini BiH. Nadamo se kako će političari biti na strani sporta i sportaša koji dugi niz godina ispaštaju bez adekvatne dvorane.